Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Čak 10-ak vijesti danas za vas imam iz kripto svijeta, tako da ako pratite kripto teme i kriptovalute na pravom ste mjestu, ostanite do kraja ovog videa, pozivam vas od srca. Idemo odmah na prvu vijest, meni jako zanimljiv chart koji sam vidio, ima više njih, međutim ovaj je jako zanimljiv, znači ispred nas se nalaze Bitcoin adrese, to je ova narančasta linija, koliko brzo nastaju nove adrese, koliko brzo se cijela ova priča širi, a ovo crno je Bitcoin cijena. Kao što vidite ovdje u trenutku velikog pada cijene sredinom ove godine dogodio se ubrzani rast novih adresa, znači novi ljudi koji shvaćaju da je ovo jedna velika prilika po malim cijenama kupiti Bitcoin da bi poslije profitirali, tako da ovaj chart pokazuje koliko brzo dolaze novi ljudi u kriptu. Međutim, ovaj drugi koji imam, ovaj mi je još zanimljiviji iz razloga jer ovaj pokazuje broj novčanika koji drže 10 ili više bitcoina. Ovo je jako zanimljivo kad to prebacimo recimo u eure. To je recimo ljudi koji su investirali preko 200.000 eura po sadašnjim cijenama, znači imaju 10 bitcoina ili više. Pogledajte kako je njihov rast išao prema gore. Sve ih je više, sve više oni koji shvaćaju da novac u banci gubi vrijednost, da novac dok ga čuvaju ispod kreveta gubi vrijednost. A to misli Tim Draper, čovjek koji je među prvima uložio u Hotmail, čovjek koji je među prvima uložio u Skype, čovjek koji je među prvima uložio u Teslu. On kaže da je izrazito bullish kad je Bitcoin u pitanju i da konstantno kupuje Bitcoin. Dok su prema Bitcoinu pozitivno nastrojeni i u centralnoj banci Namibije, tamo daleko u Africi ima jedna mala država, ima samo 2,5 milijuna stanovnika, znači kao neki grad u Europi, oni su rekli da je Bitcoin idealno za prihvatiti kao sredstvo plaćanja i da će ga legalizirati skroz. A ne znam da li ste čuli za Modular, to je blockchain fond koji je osnovan u 5. mjesecu ove godine, prikupili su velika sredstva za ulaganje u kriptovalute i oni ulažu najviše u Algorand i Polkadot. To je njihov pik. Mislio sam da će bar nešto staviti u Bitcoinu, Ethereum i tako dalje, međutim Polkadot i Algorand su na njihovom radaru. Što ima novoga u Koreji? U Koreji su počela prva uhićenja. Imamo prvo uhićenje iz Luna fondacije, ne radi se o Du Kwonu, radi se o nekom drugom tamo tipu koji je bio u samom vrhu cijele organizacije, međutim načeli su ih opasno, sad će biti zanimljivo pratiti da li će Luna ići dolje sada ovih dana, da li će opet biti neka depresija, da li će Luna Classic pasti opet i tako dalje, međutim veliki novac je opet počeo slijevati u taj projekt, mnogi luđaci računaju da će ići puta 1000 u sljedećih 100 života, nema pojma možda, ali kažu stručnjaci da je realno očekivati u nekom bull runu, u nekom novom naletu, da bi Luna mogla ići puta 2, puta 3 od ove cijene, tako da treba pratiti, iako osobno sam već 100 puta rekao, smeće od projekta. Nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu, to već znate, uvijek napravite za sebe neko svoje istraživanje. Međutim, to je moje mišljenje ljudi moji. Što ima u Luganu? U Luganu su pokrenuli projekt i nazvali su ga Plan B. To je konferencija Plan B. I oni promoviraju znači sve što je vezano za Bitcoin, za kriptovalute, rade tu konferenciju u Luganu između 28. i 29. ovoga, već su najavili prije par dana da će biti samo na dan konferencije na preko 100 lokacija u samom Luganu omogućeno plaćanje u Bitcoinu. Tako da velika stvar, nakon što je izašla vijest o McDonald'su, evo već su najavili u ovom videu objavljenom prije 3 sata, poznata galerija tamo i oni su omogućili plaćanje u Bitcoinu svim ljudima koji dođu tamo trošiti svoj novac, svoj kripto, tako da Lugano, Plan B, naklon do poda za njih. A iz Coinbase-a dolaze vijesti da se šire otvaraju urede u Australiji, dok je recimo jedan Binance objavio da su dobili licencu za poslovanje u Kazahstanu. Maksimalno širenje po cijelom svijetu. A iz Europske unije su najavili novi paket sankcija prema Rusiji, blokirat će sve volete, sva plaćanja u kriptovalutama, nemam pojma što su isplanirali i kako su isplanirali i što misle napraviti. Neka moja prva misao sad na ovu vijest koju sam vidio prije par minuta je, ne vidim kako neko može, Europska unija, bilo ko spriječiti nekog tamo Borisa u Moskvi, da meni u Hrvatsku preko s njegovog Trust Walleta na moj Trust Wallet pošalje s njegove na moju adresu $100.000 u Bitcoinu. Mislim da nemate Europska unija koja to može zaustaviti. Mislim da je ovo vezano za velike kompanije, za recimo Rusija ima zabranu uvoza karikiram sad, nečega X iz Europe i ta kompanija ne smije to izvesti u Rusiju i ne smije primiti bankovno plaćanje, sankcije, ovo ono. E sad su Rusi našli foru, ajde vi to nama ipak uvezite u Rusiju, mi ćemo vama to platiti u Bitcoinu. I sad je opet Europska unija su umiješali, kaže, e nećete u Bitcoinu, nećete u kriptovalutama, dajemo i na to sankcije. Meni misao baca u tom pravcu, međutim, sad ovih dana ćemo kopati pa ćemo raspetljati onda i što tu ima i tako dalje, što je vezano za to. Onda idemo sad malo džir, di ćemo sada džir? Ajmo džir do Švicarske, u Švicarskoj jako zanimljiva stvar, pokazat ću vam naljepnicu koju su stavili na bankomat, ovo je bankomat u Švicarskoj i na njega su stavili naljepnicu kao Credit Suisse. Svi znamo u Švicarskoj su banke počele upadati u probleme i banka u Njemačkoj i tako dalje i sad su stavili naljepnicu kao provokacija Bitcoin fix this. Ja sam vam rekao prije par dana da su se u MetaHero dogodile nove stvari, novi vjetrovi. Prije nekih mjesec dana sam isto objavio video da je MetaHero zaposlio novu osobu koji preuzima odjel znači za marketing i da se tu može očekivati da će oni stvarno neke poteze povlačiti. Čim su zaposlili jednu takvu osobu, sve se to i počelo događati. Imali smo onda, ja sam tamo 13. 14. u 9. mislim kad je bio onaj Ethereum merge, rekao odmah sljedeći dan kad prođe Ethereum merge krećem investirati 3 tjedna u MetaHero. 3 tjedna sam kupao konstantno MetaHero, MetaHero je sad išao nešto i gore, međutim zanemarivo, moj cilj je imati pola milijuna komada, sad sam već došao do nekih 400.000 komada ukupno, znači još nekih 100.000 komada ću sigurno kupiti, a ono što je meni zanimljivo iz ovog roadmapa koji ću vam pokazati, koji su oni najavili, su dvije sitnice, nisu to sitnice, to su za mene dvije velike stvari. Recimo prije nego što vam to pokažem vratit ćemo se na CoinMarketCap i želim vam ovdje pokazati MetaHero. Kad kliknemo na MetaHero, ovdje evo opet je malo živno danas, uglavnom kad kliknemo na MetaHero i kad odemo ovdje, prvo ću samo da pogledate MarketCap, pogledajte MarketCap, smiješno mal market cap, međutim kad idemo na markets, kad pogledamo gdje je on, jednostavno nema ga na Coinbase-u, nema ga na Binance-u, nema ga na mega mjenjačnicama, GTO i crypto.com su jedine dvije recimo velike mjenjačnice koga imaju, ovo drugo je sve sramežljivo, a oni su ovdje, sad se vraćamo na roadmap, oni su na svom roadmapu najavili da kreću u pregovore sljedeće godine na 2 velike mega mjenjačnice. Ovdje vidimo sad do kraja ove godine i branding i nova stranica i tako dalje, svašta su oni tu najavili i novi partner, ovdje će najaviti novog partnera do kraja godine i kreću loyalty program, objavit će white paper, proširit će tim, sve super, sve 5. Međutim, ono što je masovno ljude zanima, to je kad će na velike mjenjačnice. I ovdje vidimo u prvom kvartalu 2023. godine, ovdje su najavili da kreću u pregovore sa velikom mjenjačnicom, u drugom kvartalu da izlaze na tu veliku mjenjačnicu. U trećem kvartalu znači, su najavili znači, drugu veliku mjenjačnicu i u četvrtom kvartalu znači još jednu veliku mjenjačnicu. Tako da sljedeća godina bi mogla biti velika, velika godina za MetaHero. Ja osobno, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno ništa na ovom kanalu nije savjet, napravite za sebe vaš vlastiti research, vi morate donijeti vaše odluke što ćete, gdje ćete. Već sam rekao 100 puta, MetaHero je u 5% mog portfolija, tako da ništa opasno, ako se lijepe stvari dogode, ja osobno vjerujem da hoće, super, ako se ne dogode, to je bilo što sam spreman izgubiti. U kripto svijetu ja osobno ulažem 95% portfolija u kriptovalute koje sam spreman zaboraviti na neko vrijeme, strpit se, dollar cost average, a samo 5%, ako nešto krene po zlu, spreman sam tu prihvatiti poraz, tako da MetaHero je u tih 5%, ali tehnologija koju razvijaju, malo to istražite svakako. Isto tako istražite malo na kanalu, pogledajte još koji video, nemojte što propustiti, pretplatite se ako još niste na ovaj kanal, ništa vas ne košta, dajte jedan like i vidimo se uskoro.